Kako se i najavljivalo, zaboravljeni branitelji su se okupili danas na više lokacija u Hercegovini, a jedna od njih je granični prijelaz Bijača u općini Ljubuški. Ovdje su s nama pripadnici udruge Zaboravljeni branitelji, pa evo gospodine, možemo od vas dobiti kratku izjavu vezano za današnji prosvjedni skup. Ja se zovem Čilan Živko Šipovače. Ovdje smo se okupili da upozorimo sve nadležna tijela Republike Hrvatske, a posebno vladu, da ne izdvajaju sredstva za lažne branitelje i lažne ratne profitere. Pravi ratnik je ostao nigdje. A dok nas oni omalovažavaju, ponižavaju, kako u policiji, tako u općini i u svim strukturama vlasti. Mislili ste baš na vladu Hrvatske ili vladu Bosne i Hercegovine? Na vladu Bosne i Hercegovine, koji nas omalovažavaju. A upućujem apel vlade Republike Hrvatske, ponavljam, da ne izdvajaju sredstva za ratne profitere koji imaju hrvatsku mirovinu, primaju je u Bosni i Hercegovini, primaju invalidninu u Bosni i Hercegovini, prijavljeni su lažno u Republici Hrvatskoj, crpe proračun u razno raznim resorima i jednom tomu mora doći kraj. Do kada mislite ostati ovdje? To ostaje do daljnjega, da se vidi da problem je u tome što neće niko da nam se obrati od naših prijesednika, pogotovo od hrvatske komponente. Zabrinjava me Dragan Čović, koji sprema neke papire za Europu, dok mu sirotinja i ratnici i pravi borci gladuju po cestama. To je to. I pozivam sve progresivne ljude da nam dadnu podršku u našem cilju. Evo, kiša na Bijači pada tijekom cijelog današnjeg dana, međutim zaboravljeni branitelji ne odustaju. Kao što su najavili, okupili su se i kažu da neće odavde dok se ne ispune njihovi zahtjevi. Što vi, gospodine, možete reći? Evo, ja to još jedan put pričujem i dragi Bog, evo, i on plače, izgleda, dana je vrijeme ovako kako je. Ponovilo se ono Sarajevo od nekih dana kad smo bili. Mi ne odustajemo do daljnjega, a sve hitne slučajeve, ako je neko za bolnice, mi ćemo prepustiti, a ovi drugi ne čekaju. I vi dugo čekate. A i mi čekamo, evo, puni, ajmo, jedno 25 godina. A mi nemamo šta izgubiti, mi idemo do kraja i poručujem ovim putem da se priključe svi branitelji koji se osjećaju kao i mi, da se priključe nam. To toliko, evo. Evo, još da vas pitamo, vjerujete da će ipak dočekati to što čekamo? Mi vjerujemo u skorom roku da će se ovi političari i ovi koji su doveli nas u ovakvu situaciju, da će se sastati što u bržem roku i evo, da donese odluku što mi tražimo. Nakon što smo danas posjetili granični prijelaz Bijača, navratili smo i ovdje do susjednog graničnog prijelaza u općini Ljubuški, u mjestu Crveni Grm se trenutno nalazimo. Ovdje, kao što vidite, također jedna poveća skupina pripadnika udruge Zaboravljeni branitelji, pa evo, jedan gospodin će nam se kratko obratiti kako protiču ovdje prosvjedi, vaše mirno okupljanje, jer kao što vidimo nema nikakvih nereda i hvala Bogu da je tako. Prosvjedi protiču mirno i relativno dobro, ali žao mi je što više nije ona, što više odaziva nema. Očekivali ste možda očekivali ovo malo više iz drugih strana. Iz drugih stranaka, tu je malo vjerojatno i HDZ utisao, nije vjerojatno, je 100%, a nažalost i to da kažem što je naš u toku dana dao predsjednik udruge ostavku, neka ga je stid i sram, a mi ćemo i dalje podržati. Da, našu stranu. Ostajete ovdje do daljnjega? Ostajemo do daljnjega dok nam se ne javi. Da, čekate poziv predsjednika? Čekamo poziv predsjednika, predsjednik je naš u Sarajevu, vidit ćemo šta će on gore riješiti, da li će, kakav će biti skup gore.
čekamo poziv njegov da mu javi, mirno ćemo prosvjedovati, sve do dalje. Nerede nećemo praviti. Evo i vas je malo ovdje kiša ometala, ali ne, to malo vas priječava da, malo da puno, nastavite sa prosvjedom. Evo vidiš da smo mokri svi. Nije teško ništa. Mogli, vjerujete li da ćete se izboriti napokon za svoja prava koja traži to već godinama? Ne bi bili tu. Da, ne vjerujemo, ne bi bili tu. Ništa, mi vam želimo puno sreće da prije sve da ostvarite svoja prava i evo da napokon bude malo sluha sa strane onih od kojih očekujete da imaju sluha i za vas. Da malo ima i dosta, trebalo bi biti sram za ovo. Malo samo i ovo da se nadovežem toga, ona je policija na je zabranila ovaj skup, ali ja ne znam zbog čega, pojedini ljudi je strah doć, možda su misli doć, bile, u većoj većini bi nas bilo normalno, ali pripali se, ljudi je strah. Dobro, hvala vam, evo, sretno i dalje. Hvala i vama što ste došli. Hvala vama što ste došli, mi ćemo ustrajati do kraja. Nakon Bijače i Crvenog grma nalazimo se na trećem graničnom prijelazu u općini Ljubuški, to je mjesto Orahovlje. Kao što vidite i ovdje veliki broj pripadnika udruge Zaboravljeni branitelji, konkretno s prostora općine Ljubuški, skupilo se negdje od 12 sati, sada evo 14 sati, oni prosvjeduju, prolaza nema do daljnjega, kao što kažu, dok se ne usvoji rezolucija koja je ponuđena vladajućim strukturama u Sarajevu. Što će biti, čekat ćemo do daljnjega, kao što će čekati i sami branitelji, prosvjednici koji su se okupili danas kako u Orahovlju, tako i, kao što smo rekli, na dva preostala granična prijelaza u Ljubuškom, u Bijači, odnosno Crvenom grmu.